odgođeno optužno vijeće, obzirom da jedan od branitelja okrivljenika jučer otkazao punomoć i nije se pojavio danas, pa zato nisu stečeni po zakonu uvjeti za održavanje sjednice. Čime ćete rušiti optužnicu? To će biti ključni... To će neko bude. Pa da, to bismo kad dođe do toga, evo, nadamo se da ćemo u lipnju ući konačno, to će već biti protek i više od 3 godine od uhićenja, pa onda nadamo se da ćemo u lipnju započeti sa meritornim raspravljanjem. Čujemo da ima i jedna nagodba danas, kako to komentirate i kako to utječe na poziciju gospođe Rimac? Pa evo, mogu samo komentirati to da je malo neobičan trenutak za to, da je postojalo vrijeme 3 godine prije, a da postoji vrijeme i nakon sjednice optužnog vijeća, pa mislim da je malo neobičan trenutak, ali pa će pravo naravno da sklopi s porezom, pa tako i od ovog okrivljenika. Možete li nam ništa reći oko odgovora na optužnicu? Pa evo, mogu samo u 2 kratke crte. Smatramo da je povrijeđen kazneni zakon u više segmenata, da nedostaju bitni elementi dijela, da nije jasno, nije zakonska regulativa bila niti tada donesena, nije ni danas jasno, tek je povjerenstvo osnovano koje odlučuje, znači, o etici državnih dužnosnika, i tako da smatramo da postoje mnogo struke povrede kaznenog zakona u tom segmentu. Gospođa Čulina, možete li nam vi šta reći, evo, oko same optužnice, kako su očekivanja, koliko vjerujete da ćete uspjeti oboriti argumente? Jedno od rijetkih ste koji ste se pojavili. Da. Ja samo mogu reći sljedeće, da ja prije svega poštivam svoju domovinu, poštivam sve institucije i odazvat ću se, znači, na sve sljedeće sjednice, bilo optužnog vijeća i raspravnog vijeća, i aktivno ću sudjelovati, a dopustite da onaj segment koji imam za reći, kažem, prvo tamo gdje je mjesto, a to je, znači, optužno vijeće, a ukoliko bude daljnji postupak i pred, znači, nižim i višim sudovima. U svakom slučaju biti ću aktivna. Ne da li neki strahovati iz vašeg dolaza? Ja ne znam zašto vi imate potrebu uvijek naglašavati da neko treba strahovati. Ja ću samo reći jednu stvar. Da smo čuli puno mišljenja, da smo pročitali puno komentara, ono što je sigurno da ću govoriti istinu. A istina će nas osloboditi. Hvala vam.